Dobro jutro i dobrodošli. Danas radimo zapečene zagorske štrukle s orasima. Za to nam je potrebno brašno, ulje, jaja, vanilin šećer, cimet, mljeveni orasi, grožđice, mlijeko, šećer, med, svježi kravlji sir, kiselo vrhnje, slatko vrhnje i rastopljeni maslac. Od brašna, jaja, ulja, soli i malo mlake vode umjesimo vučeno tijesto. Tijesto namažemo uljem da se za vrijeme stajanja ne osuši. Za to vrijeme pripremimo nadjev od oraha. Ulijemo mlijeko u tavu. Dodamo 2 žlice šećera. Grožđice. Cimet. I med. U vruće mlijeko istresemo orahe. Dobivenu smjesu stavimo sa strane da se ohladi. Pripremamo nadjev od sira. Izmiješamo svježi kravlji sir uz dodatak jaja, kiselog vrhnja, šećera i vanilin šećera. Smjesu dodamo ohlađenim orasima. Vučeno tijesto pažljivo istresemo na pobrašeni stolnjak i počnemo razvlačiti iz sredine prema krajevima. Razvlačimo što tanje pazeći da nam ne pukne. I krenemo s nadjevanjem štrukla. Slažemo ih u posudu premazanu maslicem. Štrukle prije pečenja zalijemo slatkim vrhnjem. Stavljamo u pečnicu na 200 stupnjeva 45 minuta. Jelo nam je gotovo, možemo servirati. Okus po želji doradimo sa šećerom u prahu i malo cimeta. Uz ovo jelo prijala bi čaša bijelog vina Sauvignon. I to je to. Dobar tek!